Za nekoliko trenutaka ovo će gledalište biti ispunjeno do posljednjeg mjesta, a sve zahvaljujući popularnoj Đurologiji. Njezin autor i glavni glumac Branko Đurić Đuro pristao je pustiti našu kameru u garderobu tik prije izlaska na pozornicu. Dobrodošli kod nas doma i hvala vam na ovom ekskluzivnom uvidu u život jednog uspješnog umjetnika. Dobrodošli vi u Ludu kuću i drago nam je da vas ugostimo ovdje svaki put. Kakve su emocije, očekivanja, što se zbiva prije samog izlaska na pozornicu? Pa da ste me to pitali prije 30 godina, možda bi drugačije odgovorio. Danas sam, kako bih rekao, već toliko iskusan, toliko imam predstavi za sebe da moja koncentracija se svodi na neku meditaciju. 5-6 minuta prije predstave mi je već dovoljno da se spremim. A neko možda praznovjerje? Ja imam strašno mnogo praznovjerja tu. Praznovjerje konkretno se dešava dok se oblačim, dok spremam stvari prije nego što krenem prema sceni. Dobro, onda se nadam da vam nismo nešto tu pokvarili. Ili? Sad ste blizu ovoga od jednog. Vratit ćemo sad. Kako je glumiti samog sebe, odnosno neku pojačanu verziju sebe? Je li teže to ili neki fiktivni lik? To je sada zanimljivo pitanje. Lakše je se u stvari sakriti iza nekog fiktivnog lika. Lađe obući neko tuđe odijelo, tuđi lik, tuđu masku. Privatno nisam baš toliko zabavan. Ljudi se obično razočaraju kad uvijek kažu što se nešto neraspoložen. Misle da pucam od energije i želje da pričam šale ljudima. Biti smiješan, duhovit i zabavan u teškim vremenima. Nama ste još draži jer su vremena teška, a kako je vama s pozornice u ovim nimalo smiješnim vremenima biti zabavan? Pa jeste, možda je točno to na neki način, a drugi opet, kad je kriza, ljudi više bježe u taj smijeh. Ljudi žele neku zabavu, uvijek je, recimo, kabare najbolje prosperirao za vrijeme Drugog svjetskog rata. U doba najvećih kriza su ljudi bježali u kazalište, bježali u zabavu, tako da s te strane nam nekako to i odgovara. Inače, ljudi su uvijek zadovoljni, uvijek se smiju. I zapravo ste ovom predstavom, kao i brojne druge, ali ste na neki stvarno način ujedinili regiju, jer ova predstava ne poznaje rasne, vjerske, jezične i tako silne prepreke kojima se stalno volimo baviti. Kakav je to osjećaj? U Australiji, kad sam bio na turneji, na predstavu su došli konzuli od Hrvatske, Makedonije, Srbije, Bosne i Slovenije. I onda smo išli skupa drugi dan na jedan ručak i osjećao sam se fenomenalno. Oni su čak rekli, ljudi, mi prvi put sjedimo skupa. Prekrasno je vidjeti neopterećenu publiku koja, bez obzira s koje strane ovog našeg nesretnog regiona, dolazi i zadovoljna na predstavu. Ja sam ready, evo idemo. Hvala. Hvala puno, Đuro, sretno. Vidimo se, čao.